Trku šumu je festival koji će se održati od 21. do 24.6. na platku kod Velikog doma. Biće u sklopu festivala dva glazbena stage-a sa jako različitom muzikom, jako puno radionica od sreličarstva do izrada zmajeva, do rukotvorina, slikarstva, sportskih radionica, pa i sajmišta. Znači, ovim putem pozivamo i sve izlagače koji rade svoje proizvode, bilo da su hrana pa su domaći OPG-ovi ili rade svoje rukotvorine, da dođu, da nam se pridruže i eto, takvim načinom uspiju poduprijeti ovaj festival da se razvije u biti. Došli su nam evo 9 pjesnika iz različitih krajeva Hrvatske, od Splita, Zadra, Poreća, Petrinje, Siska, Zagreba, tako da danas možemo očekivati stvarno jako raznolik spektar poezije i eto, mislim da će ostati ljudi iznenađeni u biti kad čuju šta sve ovdje ima. Pa Rijeka mi je nekako nepoznat teritorij, uvijek sam kroz Rijeku samo prolazio, nikad se ne bi duže zadržavao i velika mi je želja bila malo bolje upoznati Rijeku. Kad sam vidio za ovu pjesničku situaciju, odmah sam se oduševio i prihvatio sam to. Ekipa je sjajna, ljudi u organizaciji su sjajni, mladi, puni idealizma i to je nešto što je lijepo vidjeti, tako da sam se bez puno premišljanja odlučio doći. Ja praktično pišem cijeli život, ali onako za vlastite potrebe. A zadnjih 6-7 godina, otkako se pojavio Facebook, sam počeo objavljivati na toj društvenoj mreži, da bi prije 2 godine dobio nagradu za književnost na društvenim mrežama i zahvaljujući tome sam objavio svoju prvu knjigu poezije. Poput čovjeka ja, ili barem onog što nazivaju čovjekom, samo još jedno u nizu, maleno zrno pjeska usred pustinje. Ja, kao beskraj, vječna, koralju sveta. Pišem i slikam da bi živjela i slikam i pišem jer na neki način je to neka moja korelacija sa životom, sa duhom i to mi je nekako najbliži medij materije pomoću kojeg se ja mogu predstaviti kao osoba. Nekako se ne bi stavljala u nekakav kliše i ne bi se ograničavala na bilo koju riječ zato što smatram da može biti veoma opasno. Ona je jako intimistička, jako je iskrena i dogodi se ponekad, a onda kad se dogodi je uistinu to nešto što me je na neki način obilježilo i što sam uspjela samim tim zaključati u tom jednom prolaznom vremenu i zadržati u vječnoj sadašnjosti.